Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Proljetni ekvinoci 20. donosi vam val pozitivne energije. Tri znaka zodijaka posebno će osjetiti ovaj uticaj. Proljetni ekvinoci 20. marta astrološki je događaj koji nudi nalet pozitivne i stvaralačke energije, a njegova transformativna moć snažno će uticati na tri znaka zodijaka. Ovan. Ovnovi će osjetiti pojačanu energiju i motivaciju tokom ekvinocija. Ovo je vrijeme kada se priroda budi, što će potaknuti ovnove da krenu u akciju i ostvare svoje ciljeve. Ekvinoci će im donijeti jasnoću u mislima i osjećaju u kom smjeru žele krenuti dalje. Ovnovi bi trebali iskoristiti ovu pozitivnu energiju kako bi započeli nove projekte i postavili temelje za budući uspjeh. Djevica. Djevice će osjetiti pozitivan utjecaj ekvinocija na svoj duhovni razvoj i emocionalno blagostanje. Ovo će biti vrijeme introspekcije i samoposmatranja, gdje će djevice imati priliku razmotriti svoje ciljeve i vrijednosti, te ih uskladiti s unutarnjim mirom. Ekvinociji će im donijeti osjećaj ravnoteže i harmonije, a potaknut će ih da se posvete svojim ciljevima sa većom podsviješću i strašću. Strijelac. Za strijelčeve će ekvinociji biti vrijeme introspekcije i širenja svijesti. Ovo će biti vrijeme kada će strijelčevi osjetiti potrebu za izražavanjem novih ideja i filozofije, te će biti otvoreni za nove perspektive. Ekvinociji će im donijeti osjećaj slobode i avanturizma, potičući ih da se otvore prema novim iskustvima i životnim prilikama. Strijelčevi bi trebali iskoristiti ovu energiju kako bi proširili svoje vidike i krenuli u novu avanturu. Sretno! Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.